Kao što smo govorili u prošlom videu, u srcu kršćanske vjere nalazi se jedna nevjerojatna tvrdnja. Da je čovjek iz Nazareta Isus pobijedio smrt. I to nije legenda, već iza toga stoji nešto više. U ovom videu zavirat ćemo u stranice Novog Zavjeta i otkriti ključne dokaze koje su rani kršćani ostavili. Tvrdnje koje su im bile toliko uvjerljive da su zbog njih bili spremni umrijeti. Dobrodošao u potragu za uskrsnućem. Drago mi je da si izabrao upravo ovaj video na kanalu Povratak pravim vrijednostima. Biblijski dokazi Isusovog uskrsnuća dakle nisu samo jedan povijesni događaj, već i temeljna istina koja mijenja živote. Iako se ti dokazi temelje na svjedočanstvima, proročanstvima i promjenama u ponašanju njegovih sljedbenika, oni ostaju predmet vjere i osobnog doživljaja za milijune vjernika diljem svijeta. Ova tema potiče raspravu između povjesničara, teologa i vjernika, te ostaje jedno od najvažnijih i najdiskutiranijih pitanja u kršćanskoj teologiji. Ovog puta pogledajmo dodatne biblijske dokaze i što oni znače za nas danas. Prvo, svjedočanstvo o praznom grobu. U Mateju 28, 5-7 kaže ovako. A anđeo reče ženama, ne bojte se, znam da tražite Isusa koji je raspet. Nije ovdje, jer je uskrsnuo, kako je rekao. Dođite i pogledajte mjesto gdje je ležao. Ovaj odlomak naglašava da je grob bio prazan, što je temeljni dokaz uskrsnuća. Imamo Marko 16:6. Ne tražite Isusa Nazarečanina koji je raspet. Uskrsnuo je, nije ovdje. Gle mjesto gdje su ga položili. Kratka i jasna poruka anđela potvrđuje da je tijelo nestalo zbog uskrsnuća. U Lukinom evanđelju 24:5-7 anđeli su ženama rekli: zašto tražite živoga među mrtvima? On nije ovdje, nego uskrsnuo. Sjetite se kako je govorio. Ovim stihovima potvrđuje se da je proročanstvo o uskrsnuću ispunjeno. Drugo, svjedočanstva osobnih susreta. Susreti s uskrslim Isusom. Ivan 20:14-16. Čim je to izgovorila, osvrnula se i vidjela Isusa, ali nije znala da je to Isus. Ženo, zašto plačeš? Upitao ju je Isus. Koga tražiš? Misleći da je vrtlar, Marija mu je odgovorila. Gospodine, ako ste ga vi uzeli, kažite mi gdje ste ga položili, otići ću po njega. Marijo, pozvao je Isus. Okrenula se i rekla mu na aramejskom, Rabuni. Nakon što je Marija Magdalena stigla do groba i zatekla prazan grob, susrela je uskrslog Isusa. U ovom razgovoru Isus je priznao Mariji i dao joj upute što dodatno potvrđuje njegov identitet i uskrsnuće. Isus nije samo nestao nakon uskrsnuća, nego se još 40 dana ukazivao svojim učenicima i razgovarao s njima. U djelima apostolskim 1:3 čitamo: nakon svoje muke i smrti mnogim je dokazima pokazivao da je živ. 40 im se dana ukazivao i govorio o kraljevstvu Božjem. Ovi susreti zabilježeni su u različitim evanđeljima, pružaju snažan osobni doživljaj uskrslog Krista. Treće, ispunjenje proročanstva. Proročanstva Starog Zavjeta, izreke proroka Izaije, iako izričito ne spominje uskrsnuće, prorok Izaija je govorio o Mesiji čija bi smrt i potom život bili znak Božje moći i spasenja. Na primjer u Izaiji 53. poglavlje.
Uskrsnuće se smatra ispunjenjem tih proročanstva, potvrđujući Božji plan za spasenje čovječanstva. Isusove vlastite najave. Tijekom svog služenja Isus je više puta najavio da će Sin čovječi biti izdan u ruke griješnika, biti ubijen i treći dan uskrsnuti. Na primjer, Matej 16:21. Od toga je vremena Isus počeo svojim učenicima objašnjavati da mora ići u Jeruzalem i da će ondje mnogo pretrpjeti od starješina, svećeničkih poglavara i učitelja zakona, da mora biti ubijen i da će uskrsnuti treći dan. Ove najave koje su se potom ispunile dodatno potvrđuju autentičnost njegovih riječi i događaja. Četvrto, teološki značaj uskrsnuća. Obnova odnosa s Bogom i nada. Uskrsnuće nije samo povijesni događaj, već temelj vjere koja potvrđuje da smrt nije kraj. Vjernicima pruža nadu u vlastito uskrsnuće i obećanje vječnog života. Na primjer, u 1. Korinčanima 15. poglavlje gdje Pavao detaljno raspravlja o važnosti uskrsnuća, a u 1. Korinčanima 15:14 čitamo: Ako pak Krist nije uskrsnuo, tada je propovijedanje naše prazno, prazna je i vaša vjera. Biblijski dokazi Isusovog uskrsnuća temelje se na kombinaciji svjedočanstava o praznom grobu, osobnim susretima s uskrslim Isusom, transformaciji učenika, ispunjenju proročanstava i teološkom značenju koje je utjecalo na razvoj kršćanske vjere. Ovi dokazi, kako su zapisani u Novom Zavjetu, ostaju temelj vjere za milijune vjernika diljem svijeta i pružaju duboku nadu u spasenje i vječni život nakon uskrsnuća. Išo kam, šariro kam. Do sljedećeg puta.